Treba upoznati ljude s kojima radiš, svoje poslovne korisnike. Pa odeš s njima na ručak, gablec, marendu, ovisi gdje si. I vidiš čime se bave. To su ljudi koji ozbiljno shvaćaju svoj posao, pa i mi njih ozbiljno shvaćamo. Prostite, moram biti iskren s vama, ja vidim samo krastavce, pa ne znam je li to normalno. I naravno, treba ih slušati, jer kad ih slušaš, najbolje znaš što trebaju. Na taj način se trudim biti pravi čovjek za posao. Čovjek od krzna i mesa. Upravo zato uvijek kažem, bitne su i riječi i djela. Gregore, u novoj Tele2 ponudi za poslovne korisnike tvrdite da nudite neograničeno. Za šaku kuna. Da, to je sasvim točno. A što to znači? Aha, želite da pojasnim? To znači da možete komunicirati neograničeno. Za šaku kuna, šačicu kuna. Samo bacite oko na ponudu i sve jasno.